Načelnik opštine Ževinice Hasan Muratović, koji se oporavlja od ozljeda kojemu je polovicom studenoga prošle godine pucnjima iz pištolja nanio Edhem Šaran, ponovno dobija prijetnje smrću. Opet su u pitanju građevinski problemi i nezadovoljni građani. Jučer oko 12 sati Muratovića je na mobitel nazvala osoba koja se predstavila kao Smail Breko iz Ževinice i nakon kratke rasprave zaprijetila smrću njemu i njegovoj obitelji. Rekao je doslovce: nije te ubio Šaran, ja ću te doubiti, pobit ću ti djecu, ženu, familiju, psovke i tako dalje. Poučen prethodnim iskustvom, čije posljedice i danas osjeća, Muratović je poziv odmah prijavio policijskoj stanici u Ževinicama. Utvrđeno je da su prijetnje upućene sa mobilnog aparata od jedne osobe, a najverovatnije se radi o nezadovoljstvu iskazanim regulacionim planom koji je predviđen na području opštine Ževinice. Po nalogu tužitelja to lice će biti saslušano, a nakon toga će biti određene adekvatne mjere, odnosno dalje preduzeti radnje u vezi ovog događaja. Podsjetimo, Muratović je 19. novembra prošle godine u općinskoj zgradi hicima iz pištolja pokušao usmrtiti Edhem Šaran iz Ževinica, a razlozi su također bili vezani za urbanistički plan za centar grada. Šaran je trenutno u pritvoru i čeka suđenje.